Ok, šta kad već pričamo o, o veličasnom sudcu, sucu možeš li nam malo više reći o čudima koje je on radio da on, dakle on, on, on sam kaže i ne voli o tome puno pričati, ali on sigurno ima mnoge darove dakle ne znam između ostalog dar bilokacije levitacije spoznaje dakle duboke čitanja ljudskih srca i tako dalje to ljudi sami svjedoče ta čuda koja znači, dakle, su... ljudi su ga vidjeli da leti, da bi ljudi se Ljudi su ga cira. vidjeli, da, dakle, ljudi imaju svjedočanstvo u njegovoj lokaciji. Dakle, to je zapisano. E, e, samo ovo što se njemu dogodilo, stigme, on mi je jednom put rekao, gle, stigme su to da bi ljudi došli k meni, da bi ljudi čuli Isusa, dakle, ne zbog toga da vide Zlatka Suca, nije on tu u središtu pažnje. Međutim, ispričat ću ti dvije stvari koje su potpuno autentične i koje, za koje su mi ljudi svjedočili i, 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 i vjerujem, a i vidio sam dakle, neke stvari. Jedna je vrlo zanimljiva kad su radili jedan kip uh, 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 Isusa Krista koji je sada u Jastrebarskom u, u ljevaonici kipara Ivana Grošinića onda je ovaj, u Plagovoni bio veliki stol oni su čekali njega da se on spusti iz ateljeja, da to završi, večera je bila ovaj, i, i, i svi su skupa sjeli za stol u jednom trenutku kaže ovaj, Grošinić stavio ruku po stolu jako hladno, Potom negdje otvoreno nešto, ne U isti tren se pojavio snažan miris. Znači njih je bilo jedno 15-ak za stolom. Svi su osjetili razno razne mirise opojne, predivne, kažu. Ne? I poglede u taj čas zlatka i ono vrisnu. Maltene, svi on je bio samo obliven krvnju. Njemu je počeo taj križ krvariti, oči su mu bile već pune krvi, ruke i odvedu ga u kupaonicu. I nastaju dakle ta borba to bičevanje kao grčenje strahovita borba on je bio sav kao ispljuvan krvav njegova je žena samo dodavala ručnike i brisali su ga s tim i to je trebalo pola sata nakon tih pola sata je prestalo on je polako došao k sebi i umio se i sve skupa i vratio za, za, za stol i sve dalje večera je nastavila teći normalno a supruga je njegova ovoga kipara otišla u kupaonu pospremiti taj nere tamo i zove ga kaže dođi vidi nešto molim te ono da, da ona je, ona ušla u kupaonu. Sve, dakle, svi ti krvavi ručnici su bili potpuno čisti. Nigdje nije bilo nikakve krvi, nigdje bilo ničega. Sve je bilo ono, dakle, uredno sređeno. Dakle, jedino je na ogledalu Lijeva ruka, ja mislim, odstao otisak dlana lijeve ruke, njegov krvavi i tri kapljice na sudoperu. I pričaju mi da to šest mjeseci nisu mogli očistiti. Kaže, znaš li koja ima tinkture za čišćenje toga svega, te bronce, ne znam čega? Niti jedna to nije uspjela očistiti, nakon šest mjeseci je to nestalo. Tad su mi to ispričali, kaže ti si novinar, ta priča ti kao svjedočanstvo moje možeš, ja sam joj čak i objavio, možeš je koristiti. Druga. Druga se dogodila u hotelu kod uh, uh, Velike Gorice, krivo ću reći kako se sad hotel zove, pa da ne pogriješim neću dakle kod samog aerodroma je hotel, on je bio tamo gost, radio je vitraje za, uh, za, za hotel, za blagovaonicu napravio je predivna tri od stakla vitraja, njih je doveo jedan taksist, jedan od tih, jedan od tih vitraja je imao na sebi rupicu da se može kroz njega provući električna instalacija da, da, da. i onaj štift za, za lampu znaš da lampa svijetli da, da, kroz da. njega ne? međutim kako su oni to stavljali negdje su krivo pogodili i to je napuklo gore u uglu sad zamislite Divni vitra kako je napukao i sve skupa taj taksist tamo pomaže, recepcioner je bio pokraj gazda toga hotela i u tom trenutku kad se to desilo rekao je Zlatko nema nikakvih problema sad ću se ja pomoliti i on je stavio ruku na to i izmolio neku molitvu kaže gazda hotela da se cijela soba u toj sekundi okrenula, cijeli svemir mu se okrenuo pred očima. Na tome dijelu gdje je to staklo kao da sada postoji mali var. Evo, ako bude prilike, odvešu te tamo da to vidiš da, dakle, da, u taj hotel. Dakle, poziv, ima čak pločica gdje je to zapisano. Kažu da je ovaj taksista ovakav zinu u Akazinu, to da kaže morao sam mu kao ladicom zatvoriti usta, a rukom, a recepcioner je doživio takav šok da je pobjegao, i nigdje ga nisu mogli naći par dana, dakle negdje je baulja okolo, ni kući se nije pojavljivali ni na poslu, nigdje tek se vratio ono sav izvan sebe nakon toga dakle doživio potpuni totalni šok. Ali taj var, ajmo ga tako nazad toga stakla je nastao nakon toj molitvi. Evo to su mi ljudi ispričali, to je ja. nešto što sam ja prijel. Evo to su da neka čuda koja se ve, povezuju s njim, koja su izvanredna, dakle neki kažu da je da li je hodao po vodi, da li je mogao, to da on kaže, da, da on, o tome ne želi previše govoriti, jer se ne želi navezivati na ta čuda, Međutim, ono što je sigurno je da su ta čuda djelovala na ljude kojima je on doslovce promijenio život. Isto kao što se ljudima u Međugorju mijenjaju životi, u susretu sa Zlatkom Sucem neki su se ljudima životi ovako prekrojeni. Dakle, bez obzira radilo se o ubojstvu, samo ubojstvu, o ne znam čemu i tako dalje, kažu da su se potpuno promijenili životi. To je očito Bog na dijelu, jer to može napraviti samo da. Bog kroz čovjeka da. i kaže Zlatko uvijek da ne idete Zlatku, idete ovaj, Isusu. Dakle, dolazite. dolazite. Da.